Sveti Ivan Kasijan. Sveti Ivan Kasijan rođen je oko 360. godine u Maloj Skitiji, na području današnje Dobruđe, povijesne pokrajine smještene između donjeg toka Dunava, njegovog ušća i Crnoga mora. Bio je potomak ugledne i imućne obitelji, te je stekao izvanrednu naobrazbu i odgoj. S prijateljem Germanom uputio se oko 383. godine na istok, kako bi upoznao monaški način života. Nekoliko godina živjeli su najprije u jednom samostanu u Betlehemu, a zatim su došli u Egipat gdje su boravili među egipatskim monasima pustinjacima. Oko 399. vratili su se u Carigrad gdje je sveti Ivan Zlatousti zaredio Kasijana za đakona. Kad je Ivan Zlatousti poslan u progonstvo, Kasijan i German uputili su se 405. godine u Rim kako bi zatražili pomoć od pape Inocenta I. za nepravedno progonjenog carigradskog patrijarha. Germanu se tada izgubio trag, a Kasijan je u Rimu zaređen za svećenika. U Marseju je osnovao samostan Svetog Viktora u kojem je bio poglavar, te ženski samostan Svetog Spasitelja. Napisao je mnoga vrijedna djela na latinskom jeziku i postao jedan od velikih promicatelja redovničkog života na zapadu. Njegovo remek djelo o samostanskim ustanovama i o lijekovima protiv osam glavnih mana napisao je oko 420. godine. Djelo je objavljeno u 12 knjiga. U njemu opisuje osam glavnih strasti: proždrljivost, blud, srebroljublje, gnjev, tugu, duhovnu tromost, taštinu i oholost, te daje savjete kako im se oduprijeti. Značajno je i njegovo djelo Razgovori s ocima, u kojima opisuje svoje razgovore s egipatskim monasima o unutarnjem redovničkom savršenstvu. Na molbu pape Leona I. napisao je i djelo o Kristovom utjelovljenju protiv Nestorija. Kod njega je osobito naglašeno razlikovanje duhova, sposobnost otkrivanja koja misao i poticaj dolazi od Boga, a koja od zloduha. Kasijanova vrlina prepoznavanja dobra i zla poslužila je kasnije i svetom Ignaciju Loyoli kod pisanja Pravila za raspoznavanje duhova. Njegovim djelima služili su se mnogi duhovni pisci, a preporučali su ih i crkveni velikani poput svetog Benedikta i Tome Akvinskog. Preminuo je 23. srpnja 435. u Marseju. Svetog Ivana Kasijana štuje i istok i zapad. Njegove relikvije čuvaju se u samostanu Svetog Viktora u Marseju.